Čitanje u ranoj i predškolskoj dobi od iznimnog je značaja za dječji razvoj jer njime potičemo razvoj govora, percepcije, pažnje, pamćenja i zaključivanja. Brojna istraživanja su pokazale kako se djeca koja su bila izložena aktivnosti čitanja brže razvijaju, pokazuju veći interes za okolinu, brže uče te imaju razvijenije komunikacijske vještine. Jednako tako ustanovljeno je kako čitanje djetetu od najranije dobi pomaže i stvaranju posebne emocionalne veze između djeteta i osobe koja čita te potiče zadovoljstvo i ugodu. Uvodi dijete u svijet mašte, umjetnosti i književnosti. Osim navedenih dobrobiti, naposljetku bih istakla kako čitanje omogućavamo djetetu da razvije osjećaje, sposobnost empatije te pomaže usvajanju moralnih i humanih vrednota. Djeci od najranije dobi važno čitati, jer na taj način se razvija privrženost uz roditelje, borave zajedno, razgovaraju, puno novoga doznaju, komentiraju i uživaju u čitanju. Danas, nažalost, roditelji malo čitaju djeci, čime djeca niti ne stječu naviku čitanja, niti razvijaju ljubav prema čitanju. Pametni telefoni su naravno napravili svoje, djeca se otuđuju i biraju sadržaje koji nikako ne razvijaju interes prema čitanju. Slike koje se brzo vrte na ekranima, žive boje i zvukovi okupiraju njihovu pažnju. U školsko doba nemaju interesa za čitanje, jer tu naviku nisu stekli od najranije dobi, niti smo ih zainteresirali za tekst ili sadržaj. Radost čitanja i uživanje u čitanju moraju osjetiti od najranije dobi i zato roditelji u najranijoj dobi počnite se družiti sa prvom pisanom riječi koju djeca razumiju, a to su slikovnice. Brojna su znanstvena istraživanja pokazala da je čitanje djetetu od najranije dobi jednako važno za njegov cjelovit razvoj kao i briga o nekim osnovnim potrebama. Potrebi za hranom, za zdravljem, odmorom, igrom, sigurnošću, ljubavlju. Čitanjem se dijete misaono i intelektualno razvija, a doživljaj tih prvih spoznaja postaje temelj na koji se poslije dograđuju druge potrebne informacije, pa i vještine. Čitanjem, razgovaranjem o pročitanom, odgovaranjem na postavljena pitanja, dijete se uči međusobnom komuniciranju te tako razvija otvorenost i osjećaj za društvo. Svakodnevnim čitanjem dijete se uči pravilima čitanja, stvaraju se prečitačke vještine i stvaraju se navike djeteta koje mu omogućuju upoznavanje i privikavanje na pisanu riječ bez nužnosti da zna čitati i pisati. Otvara se put razvoju pismenosti. Ritual čitanja ima važnu ulogu u životu djeteta rane i predškolske dobi. Čitajući djetetu, roditelj ili drugi odrasli, primjerice odgojitelj, izgrađuje s djetetom osjećaj bliskosti i povezanosti. Čitanje pomaže u stvaranju posebne emocionalne veze između djeteta i odraslog. U trenucima kada dijete sjedi u krilu odraslog i sluša priču, osjeća se zadovoljno i važno jer mu se posvećuje vrijeme i pozornost. Tako razvija osjećaj sigurnosti i stječe povjerenje u odrasle. Čitanje pomaže cjelokupnom razvoju djeteta, unaprijeđuje djetetove sposobnosti slušanja, pomaže u razvoju opažanja, promatranja, pozornosti, pamćenja, mišljenja, logičkog zaključivanja. Uvodi dijete u raznoliki svijet zbivanja i iskustava, razvija raznolike djetetove interese, omogućava stjecanje raznolikih znanja. Bogati njegov rječnik i govorne sposobnosti, pomaže djetetu razviti prečitačke vještine neophodne za samostalno čitanje. Bogati maštu i kreativno mišljenje i izražavanje i ono što je osobito važno, potiče se dijete na prepoznavanje i razumijevanje svojih i tuđih osjećaja, razumijevanje socijalnih odnosa, pravila ponašanja, pravde, nepravde, pomaže u rješavanju sukoba, potiče solidarnost i toleranciju, te pomaže u usvajanju moralnih vrijednosti i humanih poruka. Čitanjem učimo djecu kako slušati druge,
uvažavati osjećaje drugih i povezivati se s njima. Čitanje uvodi dijete u svijet književnosti, te pridonosi motivaciji za samostalno čitanje i uživanje u čitanju i knjizi. Pomaže mu zavoljeti knjigu. Stoga čitanje djetetu treba postati dio svakodnevnog ugodnog druženja roditelja i djece, baka i djedova i djece, odgojitelja i djece. Budimo motivatori. Čitajmo našoj djeci i pretvorimo svako čitanje u užitak, lijepu naviku i nezaboravnu uspomenu iz djetinjstva. Čitanje djeci u ranoj dobi je ključno iz nekoliko razloga. Osim toga što je čitanje djeci važno za jezični razvoj, čitanje je važna esencija i za kognitivni. Slušanje priča potiče dječju maštu i potiče kreativnost. One prenose djecu u imaginarne svjetove i isto tako doprinose kreativnom i kritičkom razmišljanju i znatiželji o svijetu oko sebe. Čitanje stvara posebno iskustvo povezivanja između roditelja i djeteta i tako pruža priliku za zbližavanje i zajedničko uživanje, što je važno za emocionalni razvoj. Čitanje djeci u ranoj dobi pomaže u njegovanju ljubavi prema knjigama i prema čitanju. Kad djeca povezuju čitanje s pozitivnim iskustvima i emocijama, veća je vjerojatnost da će postati čitatelji za cijeli život. Dječje knjige često istražuju širok raspon kultura, iskustava i perspektiva. Čitanje različitih priča onda tako pomaže djeci razviti empatiju, razumijevanje, suosjećanje i uvažavanje ljudi koji su drugačiji od njih. I ne samo to, čitanje je izvrstan trening za mozak, bez obzira jeste li mali ili veliki. Gradska knjižnica Zadar domaćin je ovogodišnjeg obilježavanja nacionalne kampanje Čitaj mi, a povodom Međunarodnog dana dječje knjige 2. travnja. Dakle, Gradska knjižnica Zadar u svojim redovitim aktivnostima potiče čitanje kod djece od najranije dobi. Dakle, čitanje naglas, roditelj ili staratelj ili djed ili baka čitaju djetetu. Kažu da je dovoljno 15 minuta čitanja naglas za poticanje razvoja djeteta. Gradska knjižnica Zadar potiče čitanje kod svih dobnih skupina svojih korisnika od 2019. pod motom Mozak treba vježbati najbolje čitanjem. Organiziramo i održavamo različite programe aktivnosti s brojnim našim partnerima, vrtićima, osnovnim i srednjim školama, drugim knjižnicama. Dakle, potičemo čitanje i pismenost, dakle sve oblike pismenosti. Ovogodišnja nacionalna kampanja Čitaj mi održava se u suradnji s dječjim vrtićem Sunce pod pokroviteljstvom grada Zadra. Zaista se veselimo što ćemo na prigodan način obilježiti kampanju Čitaj mi.